Cijene hrane nikad veće, trebaju se građani probuditi, izaći na protest. Da, trebali ste davno probuditi, što spavaju, što još uvijek spavaju. Da li biste vi sutra izaći na protest? Ma bi, ja uvijek išla protestirati, ništa mi se ne sviđa. I koja je vaša poruka, evo, po pitanju cijena? Moja poruka, po pitanju cijena, pa brzo da se ukinu sve akcize, ukinuti poreze, ukinuti sve i one osnovne cijene staviti. Hvala vam puno. Hvala vam.